Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Izuzetno zadovoljstvo mi je po prvi puta u našoj emisiji pozdraviti jednog sjajnog gosta. S nama u studiju Bujice je monsignor dr. Juraj Batelja, umirovljeni profesor Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, kanonik prvostolnog kaptola Zagrebačkog i promicatelj postupka za proglašenje svetim kardinala Stepinca, kardinala Kuharića i biskupa Josipa Langa. Gospodine doktore, dobra vam večer, hvaljen Isus, dobrodošli u Bujicu. Hvaljen Isus i Marija, dobrovečer, zahvaljujem na pozivu, pozdravljam sve vaše gledatelje. Ono po čemu je zapravo Juraj Batelja za mnoge najpoznatija osoba sa Kaptola, njegova istraživanja o, nadamo se, uskoro svetom Alojziju Stepincu su zapravo bila najvažnija i o njima se dosta toga upravo zahvaljujući njemu i zna i u Hrvatskoj i u cijelom svijetu. A jučerašnja promocija knjige doktora Batelje, Komunistički progon i mučeništvo blaženog Alojzija Stepinca, imamo i ovdje knjigu, izazvala je neviđeni interes građana grada Zagreba. Dvorana Vijenac na zagrebačkom Kaptolu bila je doslovce premala za sve one koji su htjeli biti nazočni promociji te knjige, a ono što moram reći da je zaista žalosno, to je odnos medija prema takvim događajima. Naime, osim Laudato televizije, Z1 televizije i samovjerskog programa Hrvatske televizije, tamo nije bilo ni jedne druge kamere, s time da ja uopće ne mislim da je pitanje Alojzija Stepinca samo vjersko pitanje, nego držim da je i prvorazredno političko pitanje, pa mi nije jasno zašto to nije bila udarna vijest u dnevniku Hrvatske televizije, već nas tjednima teroriziraju s Agrokorom, a kao što vidimo ima i drugih izuzetno važnih tema. Naša Mateja Jozeljić bila jučer na Kaptolu, pogledajmo uvodni prilog. Dvorana Vijenac nadbiskupijskog pastoralnog instituta na zagrebačkom Kaptolu sinoć je bila pretjesna za sve one koji su htjeli biti nazočni promociji knjige monsignora doktora Juraja Batelje o komunističkom progonu i mučeništvu blaženog Alojzija Stepinca. Nepobitno je da je u postupku proglašenja blaženim kardinala Stepinca utvrđeno bijelo mučeništvo koje je definirao papa Benedikt XIV. Za pravog mučenika drži se one koji su za Krista trpjeli zatvor, izgnanstvo i trpljenje koje je potrajalo do smrti i dovelo do same smrti. Dakle, nema spora niti upita je li mučenik. Pored monsignora Batelje, kojeg se smatra najvećim autoritetom na području istraživanja komunističkog progona našeg budućeg sveca, na promociji knjige koja je izazvala neviđeni interes, govorila i doktorica Neda Aberle. Kardinal Stepinac je napisao, citiram, svojom brutalnom silom mogu slomiti moje tijelo, ako im to služi na čast, ali moje duše uz Božju pomoć neće nikada. I na kraju mi možemo zaključiti, slomili su mu tijelo, mislili su i bili potpuno uvjereni da će njihovo zlodjelo biti prikriveno. Ali mrtve kardinalove kosti optužuju i potvrđuju da je podnio teško mučeništvo za vjernost Bogu, Katoličkoj crkvi i hrvatskom narodu. Blaženog Alojzija Stepinca komunisti su pokušali ubiti u čak 5 atentata, te 3 puta u zatvoru u Lepoglavi. Na kraju su ga otrovali. Blaženi Alojzije Stepinac sa cijelim svojim životom nije samo služio crkve, već je služio cijelom hrvatskom društvu i zapravo kad gledamo njegovu životnu sudbinu, ona je jednaka životnoj sudbini hrvatskog naroda. Kako, pogotovo nakon 45. godine, u svim patnjama koje je hrvatski narod prolazio, one su na neki način odrazile na blaženom Alojziju Stepincu i njegovoj sudbini. Uostalom, zbog toga je komunistički režim i toliko progonio blaženog Alojzija, pošto je bio opće prihvaćen u hrvatskom narodu, a s druge strane nepokolebljivo je slijedio vrijednosti kako same crkve, ali i tradicionalne hrvatske vrijednosti. Alojzije Stepinac za većinu Hrvata je simbol čestite, produhovljene i patriotske borbe za domovinu. Njegovo mučeništvo i žrtva itekako su važni za suvremenu Hrvatsku. Papa Sveti Ivan Pavao II. Rekao je da on kompas
Ako je to rekao svetac za našega blaženika, koga štuje čitav hrvatski narod kao, možemo reći, sve popularnijeg sveca, a zapravo i simbol sve one naše patnje. Evo, to je rekao također Benedikt XVI kad je bio 2011. ovdje u Zagrebu. On je rekao da se u sudbinu kardinala Stepinca nekako uključuje i sažima sva teška povijest hrvatskoga naroda. I to je istina. On je zapravo ne samo jedan od, dakle, najvećih i najplemenitijih ljudi naše vjere, nego i naše nacije. Proglašenje svetim blaženog Stepinca već duže vrijeme koči sam vrh Srpske pravoslavne crkve, ali i neki krugovi u Hrvatskoj. Nažalost, ima i dan danas nekih aparačika koji će osporiti to što je Stepinac učinio. Međutim, kao što je i on sam govorio, njihova lozinka je mržnja, a naša je ljubav. Prema tome, evo, to će biti naša pobjeda. Ubojice hrvatskog mučenika, blaženika i uskoro sveca Alojzija Stepinca dan danas u demokratskoj Hrvatskoj imaju svoje simpatizere. Pa ne čudi što se u pretežito lijevim jugoslavenskim medijima čak i 2017. godine susrećemo s kritikama na njegov račun. Ono što me fasciniralo i u ovom prilogu u vašoj knjizi, to je ta priča o 5 atentata na Alojzija Stepinca. Mi smo imali prilike čuti u Bujici priču o atentatu u Zaprešiću. 3 atentata prema vašim istraživanjima bila su i u Lepoglavi. Kako je to sve izgledalo? Tko je i zašto pokušao ubiti blaženog, a uskoro nadamo se svetog, Alojzija Stepinca? Prvi pokušaj ubojstva zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca sežu u samo osvajanje vlasti 1945. od strane Komunističke partije Jugoslavije, odnosno Partizanske vojske. Neosporno je da je Tito na jednom sastanku sa svojim najbližim suradnicima, među kojima su bili Aleksandar Ranković, dr. Vladimir Bakarić i druga vrhuška partijska, odlučili eliminirati nadbiskupa Stepinca. Dapače, bio je poslan, dvojica ubojica su bila poslane, o čemu govore ne samo neki pisci, nego dokumenti. I ta dva druga, Tito je želio vratiti sa zadatka na intervenciju izgleda Bakarića taj prvi čas. Vrlo je teško razlučiti što je partijski zadatak, a što ko zapravo onemoguće da se to izvrši, ili je to samo igra, priredba za javnost da se u pozitivnom svjetlu prikaže bilo Bakarić, bilo Hebrang, bilo Ivan Krajačić. Uvijek su to ne igre posrijedi. Međutim, bez obzira da li je uspjelo tada vratiti toga Safeta ili on nije dospio do nadbiskupskog dvora, bez obzira na to, 4 izvora svjedoče o pokušaju ubojstva nadbiskupa Stepinca u tom vremenu, rekao bih, razdoblju prevrata. Dakle, prvim ulaskom partizanskih jedinica u grad Zagreb i u tim prvim danima. Velim, prvo kažu da je Bakarić rekao da bi bilo prerano, da treba prije Stepinca likvidirati nekoliko većih ustaških glavešina, da i Stepinčevo uhićenje i njegovo ubojstvo zapravo poprime veću političku dimenziju. Nakon što to nije uspjelo, bio je drugi pokušaj nakon nekoliko dana. Navodno je tada intervenirao Hebrang da se to ne učini, jer nije ovaj čas počudno, jer se može dogoditi da se u narodu dogodi pobuna, što bi dodatno otežalo neke akcije koje su se tada planirale za grad Zagreb. Kad govorite o atentatorima, vidim da imate, raspolažete imenima. Spomenuli ste nekog Safeta. Jesam, bilo ih je više i u knjizi sam ih točno naveo. Međutim, kako taj prvi nalet nije uspio likvidirati Stepinca, tada je Krajačić uputio Rankoviću jednu depešu da je možda sada trenutak da se uhiti zagrebačkog nadbiskupa, na što mu je odgovorio Ranković: uhitite ga,
stavite ga u kućni pritvor i u istražnom postupku doslovce se kaže neka mu se dokaže suradnja s ustašama i s Njemcima, s okupatorom. Doista provedeni taj istražni postupak doveo je do toga da je do gospodin Biber, koji je pravio zapisnik o istražnim radnjama, došao do zaključka da nakon pomnog istraživanja nisu uspjeli dokazati da bi Stepinac surađivao s Njemcima ili da bi nešto radio protiv interesa naroda, nego se uspostavilo da je putem Caritasa spašavao i Srbe i Židove, pa i neke iz naših redova. I nadodaje, ali da mi postignemo svoj cilj, to znači da ga možemo dovesti do situacije za eliminaciju, neka se naša mreža stavi u blizinu svećenika koji su možda simpatizirali s propalim režimom i tako dalje, u čemu je zapravo začetak, rekao bih, kasnijega sudskog montiranog procesa. Međutim, želio bih još nešto reći. Kako taj istražni postupak i te prve akcije u želji da se eliminira, fizički ubije nadbiskupa Stepinca u Zagrebu, da je tada Tito došao u Zagreb i pokušao je drugim putem ostvariti svoj cilj. A to je, skupio je predstavnike Zagrebačkog kaptola, dvojicu pomoćnih biskupa i neke njihove najbliže suradnike i u razgovore od njih zatražio stvaranje nacionalne crkve odvojene od Rima, na što je starina, časni biskup Salis Sevis odgovorio: gospodine predsjedniče, o tako važnoj stvari ja nisam osposobljen, niti vjerodostojan sugovornik. Jedini koji jest naš nadbiskup, a on se nalazi, mi ne znamo niti gdje, niti kad će se vratiti. I doista, nadbiskup je drugo jutro Titovim autom gore iz Goljaka, gdje je tada bio prebačen iz Jurjevske ceste, dovezen u nadbiskupski dvor. Sutradan, željevši opipati puls Svete Stolice, Tito se susreo s izaslanikom Svete Stolice u Zagrebu, opatom Markoneum, gdje je opet progovorio o stvaranju nacionalne crkve, na što mu je opat rekao da su to iluzije. A da to nisu bile iluzije, svjedoči i pater Mazuči, koji je kao tajnik čekao opata u hodniku i u međuvremenu razgovarao s Bakarićem, kojemu je pokušao suflirati da Sveta Stolica popusti u tome stavu. Dakle, jedan od razloga za ubojstvo koje se kasnije dogodilo blaženog Stepinca je i to što se usprotivio odvajanju Hrvatske crkve od Rima. To je bilo pitanje broj jedan i to je neosporno, jer je Mihovil Đilas poslije rekao da je Stepinac, nama nije smetalo njegovo rodoljublje, ali da je popustio samo u jednoj stvari, da je stvorio nacionalnu crkvu odvojenu od Rima, mi bismo ga uzdigli do zvijezda. Uostalom, sjećate se da je Jakov Blažević kasnije rekao da je Stepinac bio samo malo fleksibilniji, ne bi dospio na sud i ne bi nam priuštio tolike probleme koje smo kasnije radi toga imali. Tri atentata u Lepoglavi, to je ono što je također zanimljivo. Što nam o tome možete reći? Ma prije toga bih se vratio ipak na ovaj peti atentat koji je doista bio izveden. To je bilo kad je nadbiskup dolazio na otvaranje župe u Zaprešiću 4. studenoga 1945. Uh-huh. Kada je partija, to nije sada pitanje ko je, to se zna tko je, ne? Organizirala zbor mladih i nekih ljudi tamo, partijaša i tako dalje, koji su nadbiskupa dočekali kamenjem, a bilo je tu ispaljenih i metaka. I da nadbiskupov vozač, gospodin Krajnčec, na nadbiskupovu riječ naprijed, izvuko se i otišli su gore prema Brežicama, onda u Svetu Nedjelju župnik je toga dana bio Sveti Karlo, ima imendan, i tamo se nadbiskup poprao, imao je jedan udarac i krv je tekla s lica i tamo se uredio, ali sačuvao i to kamenje danas još imamo kao dragu uspomenu. Recite mi, doktore Bataljo, prosti na prekidu, mala digresija, ja moram malo i politički pitati. Titovi omladinci pokušali su ubiti blaženog Stepinca u Zaprešiću, a u Zaprešiću na vlasti danas HDZ još imaju Titovu ulicu. Što kažete na to? Ja ne ulazim u tom kako će se koja ulica zvati. Svakako, ono što je za hrvatski narod, za suvremenu povijest zanimljivo, trebalo bi preispitati doista ulogu Josipa Broza Tita u svom tom košmaru koji se događa ovdje. Od pristupa
nogu Crvene armije na ovo naše područje i do uspostave jednog totalitarnog sustava za koji nitko Tita ne može osloboditi. Ne samo Tita, nego vrhušku oko njega, u kojoj je glavna poluga bio Aleksandar Ranković, sve dok Tito nije vidio da radi o njegovoj glavi, pa ga je maknuo s političke pozornice. Recite mi, ajmo se sad vratiti na ova tri atentata u Lepoglavi. Spomenuli smo Zaprešić. Tri atentata u Lepoglavi. Prvi se dogodio opet na nalog, što možda hrvatska javnost ne percipira dovoljno, da je jedan repart službe unutarnjih poslova iz Beograda imao slobodne ruke u Lepoglavi. Dakle, nije savezna ta komisija baš uvažavala do kraja Hrvatsku. Znači, možda predsjednik ili ravnatelj svih zatvora u Hrvatskoj se s time neće složiti, ali to su posvjedočili ljudi koji su tamo bili, živjeli i koji su bili upravnici zatvora ili su bili poslužitelji ili sami stražari u zatvoru. Dakle, mi ne možemo znati, nemamo drugih izvora nego koje su nam živi ljudi ili djelatnici iz Lepoglave ostavili. O dva atentata govori sam upravnik zatvora gospodin Josip Špiranec. Prvi je se dogodio kada je jedan stražar navodno se opio, napio i došao je pred nadbiskupovu ćeliju i vikao gdje je ta svinja da je ubijem. Prema tome nije se radilo o nečemu neplaniranome ili nečemu što je možda je bio sam slučaj, ali de facto se dogodio i nadbiskup sam kaže strepio sam i razmišljao sam si što će se dogoditi, ali bio sam predan u ruke Bože. Ako treba umrijeti, sada umrijeti. Na sreću, taj puta je drugi ovaj stražar, kolega, skočio, odveo ga i tako dalje. O tome govori i John Pintar, onaj američki zatočenik u Lepoglavi, govori i Sulzberger, jedan američki novinar, a govori i Nunci u svome izvješću Svetoj stolici. Dakle, ne radi se o nečemu bezazlenome. Jedan drugi pokušaj bio je kad je trebao, mislim da se Blanuša zvao, upucati nadbiskupa za vrijeme jedne pobune koja se, reći ću sada, inscenirala vjerojatno u Lepoglavi i nadbiskup se nalazio na šetnji, pa je gospodin Mirić, koji je napisao i knjigu, zapravo predbacujući da ja nešto izmišljam i lažem, i taj Blanuša nije upucao nadbiskupa samo zato jer je Mirić pogrešno stao, zapravo je pokrio nadbiskupa, pa da je ovaj upucao, išao pucat u nadbiskupa, bio bi ubio toga zatvorenika, stražara koji je stajao na krivome mjestu. I treći pokušaj je bio, o čemu svjedoči sam Špiranec, jedan od tih zatvorenika, ja bih sada rekao od onih koji su imali povlašteni položaj ili pokajnika, bio je vrlo spretan i dobar u gađanju nožem i on je trebao nadbiskupa s drugoga kata pogoditi nadbiskupa u grlo za vrijeme šetnje i sam Špiranec kaže kad su mi to neki od tih njegovih pomoćnika u straži rekli, on ga je razoružao i uzeo mu je nož 2-3 sata prije nego se to dogodilo. I na kraju su ga otrovali. Kako je išao taj proces? Što se zapravo događalo sa tim procesom trovanja Alojzija Stepinca? Kako je otrovan? Budući da nije uspjela likvidacija fizička, nadbiskupu se davalo putem hrane toksičke supstance. Ja to govorim na temelju onoga što su vjerodostojni svjedoci o tome svjedočili, kako na crkvenom sudu. Isto tako i onih ljudi koji su to radili pa su se hvalili. Ja sam s jednim od tih osobno razgovarao i ponio sam jedno osvjedočenje koje mislim da me u savjesti ne vara. Ali želio bih reći da pa gospodin Pašić i gospodin Masle koji su izričito ovdje navedeni su se tim svojim, tada je to bilo revolucionarno djelo, na velike hvalili, što je već postalo poklad literature. To više ne moram ja donositi. Znači, to su ta dvojica trovača. To već dolazi unutra, to je rečeno, ima jedan treći. Zanimljivo da su kako se to biralo. Jedan je Hrvat, jedan Musliman i jedan Srbin. Zanimljivo kako je to išlo po tom biranju. Ono što bih želio reći, meni se predbacuje neki autori, ja bih sada rekao baš iz toga revolucionarnog komunističkog miljeja, predbacuje da je ovo moje govorenje pripada u
teoriju zavjere protiv režima, protiv ovoga, da ja izmišljam. Ja nemam što izmišljati, ja govorim činjenice. Stvari su zapisane, papiri su tu. Ono što je sačuvano, jer morate znati da je uništena velika arhivska građa iz Lepoglave. Ono što želim ovdje se vratiti jest, ako gospodin ravnatelj svih zatvora u Republici Hrvatskoj, Manolić, dolazi na crkveno sudište, donosi papir i na kojem, zapravo promemoriju na nekoliko stranica u kojoj govori da je liječnik specijalno išao pregledati Stepinca u Krašić. Pa pošto je išao? Zašto su izdvojili ili uništili liječnički bilten Stepinčev iz Krašića? Njegova sestra, koja je jedina mogla zapravo od rodbine posjećivati nadbiskupa svaki mjesec dana, ona je nosila njemu mast jer su mu noge počele otjecati i tablete za protiv bolova u želucu. Dakle, događali su se procesi radi kojih je on premješten da ne umre u zatvoru, da umre vani. I nakon što je nadbiskup premješten 5. prosinca 1951. iz Lepoglave u Krašić, simptomi koji su se uskoro pojavili upućivali su na tešku bolest i doista se vidjelo da je to policitemija rubra vera ili prekomjerno umnažanje crvenih krvnih zrnaca. Miha Marinko, koji je tada bio jedan od glavešina komunističke partije, na upit jednog diplomata u Beogradu, zašto ste sada tako naglo pustili Stepinca, odgovorio je, neće dugo, do proljeća i umrijeće. Na to kaže, i ministri se tome vesele, kaže nadbiskup župniku Vranekoviću kad je to čuo, ne upravljaju gospoda ministri ničijim životima, pa niti mojima, mi smo sigurni u Božjim rukama. Kakva, evo, dotakli ste se sad upravo toga, bila uloga Josipa Manolića. Vidimo sad, javlja se oko Agrokora, pojavljuje kao krunski svjedok u raznim situacijama, a mnoge stvari zbog kojih bi trebao odgovarati od Šume Luk kraj Bjelovara, pa možda i do slučaja Stepinac, ne zanimaju Hrvatsko državno odvjetništvo, niti ima istražnih parlamentarnih povjerenstava o ovakvim slučajima. Kako biste vi ocijenili njegovu ulogu u slučaju Alojzija Stepinca, pa i njegove smrti i trovanja? Pa i Pilat je rekao, nevin sam od krvi ove kad je dao suditi Isusa. Ja ne ulazim u funkcije koje je gospodin Manolić imao, ali ja bih, evo, imao sam prilike s njime surađivati zapravo u otkrivanju cijeloga ovoga procesa, jer je on zadužio svoju službu, tada je bio zadužen u državnu sigurnost i on je postavio svoje ljude koji su odradili sjajan posao na ovom području. Dakle, Manolić je angažirao najbolje svoje suradnike da ispitaju ljude koji su sudjelovali i u pratnji Stepinčevoga života u Krašiću suđenja, u Krašiću života, koji su sudjelovali u njegovoj obdukciji, pa i u pljenidbi Stepinčevoga srca. Dakle, i on je, meni postao, to je elaborat od 60 i nekoliko stranica iz kojih vidimo da to više nije, za njih je to bila tada akademska stvar, za mene nije bila, kao što nije ni danas, jer kako smo čuli u uvodu u emisiju, Stepinčeve kosti govore. Što govore Stepinčeve kosti? Što govore? Dajte recite, koji metali su pronađeni u posmrtnim ostacima tijekom obdukcije? Ja ću reći ovdje jednu zanimljivu stvar. Mi se nismo bojali istine. I ja se ne bojim dan danas istine. I zato smo izdvojili kosti, jedan dio, ne mi, nego dr. Palmović je bio glavni obducent i 1993. kod ekshumacije Stepinčevoga tijela. I izdvojili smo za Ruđer Bošković i za sudsku medicinu da nam se provjeri je li bilo zračenja, je li bilo trovanja. Znakovito. Zračenje u hrvatskim institucijama, zapravo koju vode sinovi onih koji su prije toga radili što su napravili, rekli su nije bilo zračenja, nije bilo trovanja. La Sapienza u Rimu, ja sam uspio uz pomoć Svete Stolice i ljudi koji su zato tamo bili zaduženi, doći do sudske medicine i doći do Kemijskog instituta koji su u Stepinčevim kostima otkrili kadmij, krom, olovo i arsen povišen u odnosu, uzmimo, prosječnog čovjeka. Osim toga, kasnije se uspostavilo da je enormna količina antimona,
i to izotop 121 i 123, koji su neminovno utjecali na Stepinčevo zdravlje. U knjizi u drugom poglavlju se to u detalje opisuje kako pojedini toksički element, taj teški metal, utječe na zdravlje, bilo na krvožilni sustav, na srce, pluća, na jetru, na bubrege, prostatu i tako dalje. Mi možemo pratiti, zato sam i stavio s jedne strane teror koji vrši partija da mu skrati život i s druge strane kako organizam zapravo reagira na ove toksičke supstance i kako jedan organ za drugim otkazuje funkciju. S time da bi nadbiskup sigurno bio umro, kako je rekao Miha Marinko, da 1952. nisu hrvatski iseljenici u Americi, jasno na čelu s kardinalom Spelmanom, nadbiskupom Njujorka i monsignorom Harlijem, koji je bio nekoć nunci u Beogradu, tada je bio biskup dolje na Floridi, izvršili pritisak na američki kongres koji je jugoslavensku vladu prisilio da omogući doći u Jugoslaviju najboljim tada stručnjacima za policitemiju rubro veru i da pokušaju nadbiskupu spasiti život. Nisu uspjeli, nažalost. Nisu, nažalost, uspjeli. A reći ću, moram radi gledatelja reći, jer ne znam tko će doći do knjige. Dakle, olova je nađeno 23 puta više u odnosu na redovite vrijednosti. Kroma 22 puta. Onda je antimona 19 puta povećana vrijednost. Kadmija 13 puta. Arsena 4 puta povećana u odnosu na normalne vrijednosti. Znate što mi je zanimljivo? Ovo što ste rekli da u Zagrebu na institutu to nisu znali utvrditi. Djeca, vjerojatno onih koji su bili glavešine u bivšem sistemu. Pa to je svuda tako danas. Ja bih ovdje vas pitao zašto kosti hrvatskih branitelja i hrvatskih ljudi još uvijek u vrećama stoje i nisu identificirane. Što je bilo sa srcem blaženog Stepinca? Da, to je jedna tužna epizoda. Ali je to jedna epopeja ljubavi, jer srce je simbol ljubavi. Kad je dr. Peter Grünwald, koji je bio Hochdeutscher, i zanimljivo da dr. Palmović nije htio bez njega obaviti tu obdukciju tijela mrtvog kardinala Stepinca, jer je dr. Grünwald bio vrhunski stručni patolog, vrhunski, on je samo u njemu vjerovao da će moći to izvesti. Očito je bilo da prisutnost dr. Medura u ime Udbaša, gore je bila sve puno udbe na što se vidi u knjizi, su dokumenti doneseni, kako je to bilo osiguranje i što se sve radilo. Jedna strepnja da se slučajno ne bi otkrilo nešto. Slučajno, nije se smjelo, jer drug Sljepčević je morao točno znati da ne bi strepili su, da se ne bi otrova našlo, što se tada i nije našlo, ali ono što zabrinjava jest da se ime doktora Medura nalazi u službenim zapisnicima s obdukcije. Ne znam po kojem pitanju, ako se zna ko zapravo smije vršiti obdukciju i ko radi, ko smije biti unutra. Onda je drugi problem. Uvijek se govori da je crkva tražila da se izvrši Stepinčevo balzamiranje. Zato nema dokaza. Dapače, udbaški dokumenti i ovaj drugo poglavlje se uglavnom ima za polazište udbaške dokumente. Evo, ovakovih je 17 volumena dokumentacije na temelju koje je ova knjiga napisana. I dakle, kad su oni izvršili takozvanu obdukciju, dakle, izuzeli organe i pripremili su se za takozvano balzamiranje, tijekom kojega su izvadili su oni sve organe i bacili, i kad je dr. Bogičević vidio da će svi organi biti bačeni, želio je sačuvati jedan organ kao relikviju crkvi. I on se bojao, rekao dr. Volariću, i on se bojao. Onda je Volarić rekao Grünwaldu. I onda on kaže, kad je on meni spomenuo da bi ja spasio Stepinčevo srce, znate, mi obducenti imamo pred sobom dnevno tolike prigode smrti, pa onda vas to djeluje stresno, čini stresnima, pa se mi liječimo, neko ovako, netko onako. Ja sam svirao Chopina. I u esenu, nakon 50 godina sam ga otkrio, i onda mi je svirao Chopina i kaže, sjetio sam se Chopinovog srca kako je sačuvano u jednoj monstranci, u jednoj crkvi u Varšavi. I ja kaže, ja s tim Balkanezima nisam imao ništa,
ali sam hrvatskom narodu koji je toliko toga prepatio i bio ponižen, želio sačuvati jednu dragu uspomenu kao što je to njegovo srce. I vrlo je zanimljivo, ja sam Hrvatsku televiziju i neke njezine voditelje dokumentarnog programa, da ih ovdje ne imenujem, molio da snimimo dokumentarac o čovjeku koji spašava hrvatskom narodu tako drago relikviju. Srce uskoro svetog Alojzija Stepinca. Evo, napravit ćemo mi taj dokumentarac, vjerujem i uz potporu naše dijaspore. Mogli bismo, ali je čovjek umro. Nažalost je umro, međutim ima dokumenata koji o tome govore. I onda on kaže u jednom trenutku, on je izuzeo srce iz pladnja i stavio ga jedan drugi pladnja. Ovaj doktor Medur, što je bio ravnatelj te, to je i prvi Manolićev suradnik na obdukciji, kaže ostav. A doktor Grimold je bio toliko svjestan, nije se dao zastrašiti, uzeo je pladanj i kaže sada slijedi balzamiranje, ovdje ne smije ništa smetati, moramo to sve ukloniti. I on je uzeo srce, odnio ga je u podrum. Znači Manolićev prvi suradnik čak nije dao da se srce blaženog Stepinca spasi. Ne samo da se spasi. Grimold je srce spasio i doktor Volarić je srce odnio na Kaptol. I srce je bilo na Kaptolu i čuvao se u biblioteci časnih sestara u Frankopanskoj ulici. Ali bio je neoprezan tajnik, velečasni Pišonić, koji je nazvao jednu redovnicu u bolnicu i zamolio je da mu nabavi jednu staklenku s onim specijalnim poklopcem i formalinom. Da li je on rekao za srce ili nije, ja ne znam. Ali jer je UDBA bila na telefonu, otkrila je i počeli su, najprije su pozvali na saslušanje na Zrinjevac doktora Palmovića. Palmović stvarno o tome nije ništa znao da je srce izuzeto. Onda su pozvali Volarića. Volarić je rekao da je to Grinvald. Grinvald je pozvan. Grinvald je nijekao bilo kakvo saznanje o tome, ali je Grinvald morao emigrirati. Ja ću vam reći, 40 godina živio u strahu da ga UDBA ne ubije i mijenjao je institute, prestižne institute za medicinsku znanost u Njemačkoj, bio je vrhunski stručnjak. Znači, htjeli su ga ubiti zato jer je spasio Stepinčevo srce. Ja neću reći da li su oni htjeli, ali on je bio u strahu, bojao se da bi to nakon mogući. Onih saslušanja da bi se to moglo dogoditi. Gdje je danas pokušao srce? Pa srce je tada dali doktor Volarić odnio sa Kaptola, tajnik je predao srce natrag i onda sad to je za rekonstrukciju bilo dosta otežano. Tko je srce uzeo na Kaptolu i tko ga je uzeo na Šalati? Svakako odneseno je u centralu, središnjicu UDBA na Zrinjevcu u Zagrebu, a od toga, evo, Manoli se hvali u svojoj knjizi o politici koju je izdao, da je Joža Guštin uzeo srce i odneo ga je u Šarengradsku ambulantu Šarengradske ulice u Zagrebu i tamo ga je spali. Oni se hvale jednim takvim zločinom. Zapravo problem je ovdje lezio se pulkri. Stepinac nije bio osuđen na smrt. Prema tome, ne znam da li postoje unutarnji zakon. Vi ne možete znati da li je služba državne sigurnosti imala posebne zakone kao što je kazus Stepinac. Jer prema zakonu, kada zatvorenik umre, prestaje njegova presuda i on pripada obitelji i onome čiji jest zapravo, tako je Stepinac, trebao pripasti Zagrebačkoj nadbiskupiji koja ga iz Krašića mogla opremiti, dovesti u katedralu i pokopati ga po svim uzusima kako je to u svim civiliziranim zemljama. A tamo se je UDBA, odmah je policajac stao na vrata župne kuće u Krašiću, niko nije smio pristupiti u kuću. Štoviše, niti lijes koji je kardinal Šeper dovezao sa sobom da se u njega stavi mrtvo kardinalovo tijelo, nije se smio Stepinac u njega staviti, nego je odvezen iz Krašića u lijesu koje je UDBA sa sobom dovela. Sve do tretmana, kada je za vrijeme poslije obdukcije, kada je to bilo gotovo, završeno takozvana konzervacija i balzamiranje, tijekom kojega je nadbiskupu uštrcano u žile, mi ne znamo čega. Oni kažu, jedni zapisnik kaže, 12 litara karbolne kiseline, formalina, bilo čega. Mi smo 1993. zapravo našli nadbiskupovo raspadnuto tijelo i mogli smo složiti samo skelet. U knjizi sam po prvi puta donio jednu takovu sliku okoščalove nadbiskupovog tijela, koja je zapravo draga relikvija. Dogodilo se ovo.
Progonitelj suvremeni komunistički postupio je kao i onaj rimski. Spaliti ove kršćane i pepeo im baciti u Tibar neka otplove da im se spomen zatre. Međutim, mi smo i ovdje, kod Stepinčevog slučaja, sada svjedoci kako ne da pepeo govori, nego govori Stepinčeva ljubav, govori Stepinčev ideal, govori jedan borac za istinu, pravdu, čovjekoljublje i slobodu, jer je ustao u obranu crkve i naroda u trenutku jednog strašnog porobljavanja u zajednicu južnoslavenskih naroda na temelju bratstva i jedinstva u jedan zagrljaj iz kojega se hrvatski narod zapravo nije smio nikada osloboditi. Idemo sad na jedan drugi prilog koji ima veze itekako i sa današnjom temom. Idemo vidjeti kako, vi ste već spominjali djecu tih udbaša koji eto, su htjeli zataškat istinu o smrti uskoro svetog Alojzija Stepinca, a tema je zanimljiva isto tako i jedna sramotna presuda Županijskog suda u Zagrebu, sramotna presuda sutkinje Lidije Jelavić koja je oslobodila zlotvore kojim su čak eto, vrijeđali i na sličan način kao što su komunisti uništavali tijelo Alojzija Stepinca, oni su na sličan način vrijeđali svetog Leopolda Mandića. Županijski sud u Zagrebu ovih se dana proslavio još jednom sramotnom presudom. Radikalno lijevi, jugoslavenski i antikatolički portal Indeks oslobođen je optužbe da je svojim vulgarnim tekstovima o dolasku tijela svetog Leopolda Mandića u Zagreb diskriminirao građane katoličke vjeroispovijesti. Sama presuda Županijskog suda u Zagrebu je vrlo štura, tako da o njoj ne možemo puno toga reći. Sadržaj se svodi na tezu kako su autori spornih članaka imali namjeru izraziti satiričku kritiku prema Hrvatskoj radioteleviziji. Za takvu tezu, naime, nema nikakvog osnova. Što više, protivna je sadržaju predmetnog spisa i dokazima provedenim na glavnoj raspravi. Za sad možemo samo reći da je opravdano ustrajati na tom postupku i zatražiti preispitivanje zakonitosti pred Vrhovnim sudom. Šokantnu presudu kojom se vrijeđa 86% građana Hrvatske donijela je sutkinja Lidija Jelavić. Očito svjetonazorski bliska osnivaču Indeksa, osuđenom kriminalcu Matiji Babiću. Sasvim sigurno da izjave i teze sadržane u spornim člancima nisu satira i ne mogu se povezati sa satirom. U tekstovima Indeksa katolički obred u čast svetog Leopolda Bogdana Mandića nazvan je nekrofilskim orgijama, a njegovo tijelo govedinom. No to sutkinji Jelavić nije bilo dovoljno za osudu. Presuda sadrži 11 stranica, a sadržaj, znači obrazloženje sutkinja se sveo na dva pasusa. Znači ona samo iscrpila 70 stranica na uvodu, a ono što je bitno, jednostavno nema nikakvog njezinog osobnog zaključka ili stava. Hrvatsko pravosuđe ovom presudom dokazalo je još jednom da uopće nije neovisno i objektivno, već da su suci uglavnom djeca crvene buržoazije i nasljednici udbaša koji su prednjačili u progonu katoličke crkve i hrvatskih vjernika tijekom jugoslavenske komunističke diktature. Doktore Batelja, kako je moguće u državi koja nije sekularna, Hrvatska nije sekularna država, mislim da su u Europi samo Francuska i Slovenija sekularne države. U državi koja je 86% katolika, kako je moguće da evo čak i suci dopuštaju da se vrijeđa na najbesprizorniji mogući način osjećaj katoličkih vjernika, dakle 86% građana naše zemlje, da se tijelo svetog Leopolda, ja se ispričavam i vama i gledateljima, naziva na jednom portalu, uspoređuje zapravo sa govedinom, a da se jedan katolički obred naziva nekrofilskim orgijama. I sud kaže to je satira. Ja ne bih ulazio u meritum što radi hrvatsko pravosuđe. To je drugi nivo razgovora i drugačije bi povod trebao biti. Ali mene je kao građanina iznenadio kada je biskup Štambuk svojedobno na udbini na proslavi rekao da bi bilo dobro kad bi Hrvatska konačno dobila jednog predsjednika katolika. Kakva se hajka oborila na biskupa Štambuka? Što on ima takove prijedloge iznositi? Onda
A kako je tek bilo 45. kad ne 86, nego 95% hrvatskog naroda bio katolički i kad su mladi katolici na sveučilištu u Zagrebu željeli istaknuti svoga kandidata i za vodstvo sveučilišta i za vodeća mjesta u sveučilištu, tada su ti mladi Skojevci ošišali studentice i katrnom i namazali glave, što se tu unutra govori, kad se govori o pitanju reforme školstva danas u Hrvatskoj. Pa ja vas pitam, pa ta djeca katoličkih roditelja, sva su dovedena ne u drugorazredni status, nego u 22. razredni status. Ako se želi iz hrvatskog kurikuluma izbaciti da je Marko Marulić otac hrvatske književnosti, pa tko onda jest? Niti jedan narod suveren koji ima nekakvo ministarstvo obrazovanja, znanosti, čega god hoćete, ne bi se odrekao svojih prvotnih vrijednosti i svojih temelja. Vi pitate sada kako se to odražava. Odražava se tako da vi u Hrvatskoj, ako ste katolik, ne možete zapravo dobiti niti pravi termin na televiziji ako to nije prije cenzurirano i koga će se zvati i ko će govoriti i što će govoriti. Vi nećete vidjeti promicanje hrvatskih vrijednosti na televiziji u smislu kao vjerskih. Ako se to dogodi, odmah je previše katoličkog sadržaja na televiziji za gledateljstvo koje je 86%, vi kažete, vjerničko i katoličko. Pa vijeće... A u međuvremenu, dok se sve to radi, sprema se opet rektor sveučilišta u Zagrebu koji će tome svemu dati svoj obol i pečat. Pa i vijeće za elektroničke medije donedavno je vodila osoba koja je trgala križeve sa vrata voditeljicama na nacionalnoj televiziji. Vidjet ćemo sad, dobro ste me podsjetili, režija će sad pustiti naše prve slike. Jučer je bila obljetnica zločinačke oktobarske revolucije. Pogledajte sad, doktore Batelja, šta su studenti filozofskog fakulteta ili ne znamo tko. Uglavnom, na filozofskom fakultetu izvješena je zastava sa petokrakom ili transparent sa petokrakom na kojem piše: proleteri svih zemalja ujedinite se, crvenom bojom naravno, a malo dalje desno izvješen je transparent na kojem piše: protiv klerikalizacije obrazovanja. I sve to začinjeno je crvenom proleterskom komunističkom zastavom na obližem spomeniku. Pa sad ja vas pitam, vi ste sad dobro baš načeli temu mladih ljudi, ne da smo 22. reda ako smo katolici, nego smo 100. reda u državi u kojoj smo većina. Kako komentirate da netko na filozofskom fakultetu slavi obljetnicu revolucije u kojoj je spaljeno na tisuće pravoslavnih crkava ruskih, ubijeno ne znamo ni sami koliko svećenika, pobijeno ne znamo koliko milijuna ljudi? Ja sam u knjizi naveo koliko je taj staljinistički režim u Sovjetskom savezu poubijao i biskupa, episkopa, i svećenika, i redovnica, monahinja, i vjernika, baš zato što su bili vjernice. Ne govorimo o desecima milijuna nevinih žrtava, je samo zato što nisu htjeli služiti komunističkom režimu. Pa to je bilo ovdje problem. Stepinac se nije borio za latifundije, nego je na sudu jasno branio čast i dostojanstvo Isusa Krista, Sina Božjega. Znajte, Isus Krist je Bog, za njega smo spremni umirati svaki dan i svaki čas, a danas je nauk to da on uopće nije živio. Kad bi koji profesor drugačije učio, drugi dan će izletjeti iz škole. Pa sada ja vas pitam, ako sam ja u 6. razredu osnovne škole, jer me učiteljica našla u školskoj torbi katekizam, jer smo išli na vjeronauk posle škole, ja morao 2 sata ostati na takozvanom reštu za kaznu što sam nosio katekizam u komunističku školu. Jer to bila sloboda koju se programiralo. Ali evo, i danas slave tu oktobarsku revoluciju. Ne samo da slave oktobarsku revoluciju, nego oni nastavljaju isti onaj program koji je 45. bio započet uništavanjem katoličkih tiskara, katoličkih novina, utjecaja katolika uopće na javni život, zapravo na formiranje mladih kršćana, jer se izbacio vjeronauk iz škole, križovi iz učionica, umanjila vrijednost katoličkog braka. To je bio sukob između crkve i države. I danas se taj sukob ponavlja.
ista je stvar, jer prijenosnica nije se dogodio, sad ću javno reći, ilustracija, ona koja je trebala udaljiti iz tih mjesta gdje se odlučuje u budućnosti djece, mladih, prosperitetu država, ljude koji se drže uz te stare, rekao bi sada, ideološke potke, kako je zapravo se događa ono što je Ivan Supek u knjizi Krivovjernik na ljevici ustvrdio, kad smo mi, mladi, nadobudni, dolazili iz škole u Sovjetskom savezu, vratili smo se u državu s dva cilja. Prvi je bio iskorijeniti radičevsku tradiciju u hrvatskom narodu, znači umanjiti njegov identitet, i drugo, iskorijeniti kršćansku tradiciju. Što vi imate u hrvatskom kurikulu ako se izbaci ime Isusovo, ne smije se nigdje više spominjati, ne smije ga biti. I drugo, anacionalan do kraja, vi više ne smijete niti reći, nećete smijeti reći da ste Hrvat. Idemo sad zato na reklamu Hrvatskog tjednika, jer mi smijemo objavljivati reklamu Hrvatskog tjednika i reći da smo Hrvati. Doma je vino. Hrvatski tjednik u novom broju donosi: sramotno, HOS-ovci ogorčeni proslavom obrane Dubrovnika. Tri voda HOS-a spasila su Dubrovnik od okupacije, tri HOS-ovca poginula su na Srđu, jedan je ovih dana počinio samoubojstvo, a vlast ih nije pozvala na proslavu obljetnice oslobođenja, da se ne bi zamjerili Miloradu Pupovcu. Ekskluzivni intervju Hrvatskog tjednika. Dr. Nikica Barić, povjesničar Hrvatskog instituta za povijest. Nije točno da je postojao ustaški dječji logor u Sisku. Vlasti NDH humano su zbrinule djecu s Kozare. Vodeći hrvatski geostrateg Davor Domazed Lošo samo za Hrvatski tjednik analizira slučaj Agrokor. Na dijelu je plan uništenja Hrvatske. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas slomiti, ali neće slomiti kad nam srca tuku zajedno. Eto nas natrag u studiju Bujice. Ekskluzivni gost večeras je monsignor dr. Juraj Batelja. Doktore Batelja, recite mi, jeste li vi imali problema istražujući slučaj Stepinac? Pa ne bi smio reći da sam imao nekih problema. Poteškoća ima, ponajprije u nekim institucijama koje bi trebale služiti građanima, ali nisam naišao na ono razumijevanje koje bi čovjek očekivao, ili mi se obećavalo da će to biti do toga i toga datuma, da će ovako biti napravljeno i tako, da je budi samo miran, međutim nisam to nikada dobio. Moram vam reći da su neki ljudi odustali od suradnje, bojeći se, ja bih sada rekao, za svoju plaću, za svoj položaj ili bilo što drugo, i danas je strah zapravo posijan u mnogim segmentima javnog života ljudi. Ljudi se boje javno nastupiti. To je ono što je, uzmimo, Tuđman uspio nekako vratiti povjerenje u ljudi, da se ljudi ne boje jedni drugih, a danas podjela koja je 2000. zasađena u hrvatskom društvu, ona se sve više produbljuje. Rekao bih da sa strane Ministarstva unutarnjih poslova, pa čak i njezini djelatnika u različitim područjima života, da su bili vrlo otvoreni. Ja neću reći da su oni meni dali sve dokumente. Očito vidi se da na nekim mjestima su šupljine i tako dalje. Ali ono što su mi dali, ja im na tome zahvaljujem. Pa moram reći, gospodin Manolić bio je vrlo susretljiv, primio me najprije gore u bivšoj Radićevoj vili, i tako obećao mi je suradnju, dao mi je i vrijednih dokumenata. Ja to sve priznajem. Dva puta je došao na crkveno sudište kao svjedok i što god sam ga bio zamolio je napravio. Dakle, ja prema ne smijem reći ništa, a profesionalno kako je on obavljao svoju dužnost, to neka on obrazloži i ove činjenice protumači, što su realne i stvarne stvari. Želio bih reći da uzmimo da bi bilo dobro vidjeti na sudskoj medicini gdje su završili protokoli. Protokol sa ovoga balzamiranja, jer je trebalo znati kako se te kućine uštrcava u tijelo čovjekovo i zašto, tim prije što je dr. Grinvald rekao da je postojao zapisnik o tome
i da ga je dr. Palmović odnio u svoj kabinet. A osim toga, i tamo stoji na jednoj udbaškoj toj prepucavanjima i sastanku, kaže, nemoj tražiti sudske protokole gore na sudskoj medicini, nego ti traži dokumentaciju Kaptola o tome pogledu. Dobro. I dajte ono što zanima naše gledatelje sad pred kraj emisije. Što je sporno nekima kod proglašenja svetim u procesu kanonizacije Alojzija Stepinca? Što to smeta vrhu Srpske pravoslavne crkve, Irineju? Smeta li im uopće išta ili to rade za nekakve unutrašnjopolitičke potrebe u Srbiji pa i u Hrvatskoj? Pa znate, to je složeno pitanje i vi ste ga sami tako na nekoliko faza razlomili. Teško je na sve odgovoriti. Ponajprije, ne znam tko bi razuman u Hrvatskoj imao nešto protiv Stepinčeve. Proglašenje svetim, tim prije što se ne radi o nikakvom političkom faktoru, nego se radi o jednom izvanrednom biskupu i pastiru duša. Stepinac je ono, kako je Ivan 23. rekao, dobri pastir za svoj narod i providnost ga je Božija dala i postavila na vodstvo katoličke crkve u hrvatskom narodu, pa onda i ona Jugoslavija koja je bila. Dakle, za pastira crkve. I to je njegova odlika. I tu sa njemu nema, sve su ovo smicalice. Ja sam razgovarao i s Nedom Milunovićem, i s Jakovom Blaževićem, i s Josipom Hrnčevićem. Imao bezbroj građa njihovih dokumenata pred sobom, tako da što se toga tiče, ni oni ne bi, partija ne bi smjela imati ništa protiv, osim ako brani svoju ideološko polazište, ali on bi to trebalo artikulirati. Mi nastavljamo stijegom naših crvenih vođa, a ne sada praviti se demokratima i socijalnom strankom. I liberalima. A nastavljaju zapravo progon crkve na jedan suptilniji način. Uh-huh. Ono što bih želio reći ovdje možda, što smeta Srpskoj pravoslavnoj crkvi? Ja ne znam, ja nisam bio član komisije, ja samo mogu reći da do 1997. Srpska pravoslavna crkva nije uložila nikakav utuk na Svetu stolicu protiv Stepinčeve beatifikacije. Međutim, sada iz onoga što je izašlo u javnost, dakle što je napisano, vidim što je patrijarh Irinej napisao, da je sporan 27. ožujak 1941. je da je Stepinac bio krivokletnik i da je obezvrijedio Srpsku pravoslavnu crkvu. O čemu se radi? Kad je se dogodio onaj prevrat, e sad to bi trebalo pitati koja je uloga Londona, koja je uloga Rima i svi drugi stvari, ja u to ne ulazim. Međutim, zanimljivo je da je Srpska pravoslavna crkva povela i stala uz mladoga i nedorasloga kralja Petra II., međutim, Stepinac nije krivokletnik jer svojem kleru i narodu govori da se održi te deum za mladoga kralja koji preuzima vlast. Nadbiskup piše okrušnicu. Dakle, nadbiskup prihvaća rješenje regentskog vijeća iz Beograda i tako dalje. Samo je nadbiskup tom zgodom izjavio da je bizantinizam jedna čudna stvarnost, greka fides, nula fides. O čemu se, zašto se dogodio puč? Jer se htjelo uništiti tvorevinu Stojadinovića i Mačeka. Htjelo se je uništiti Banovinu Hrvatsku. Nisu oni digli ustanak zbog toga što je srpska, velikosrpska klika stvorila pakt, trojni pakt i priključila se Njemačkoj, nego da uništi tekovine, one stvorene koje su napravljene. Zakon Stepinac kaže, ugovori obvezuju kako Srbe, tako i Hrvate. Ako se to ne bude poštivalo, ne možemo govoriti o nikakvom onom suradnji i o nečemu ako oni nama ne dopuštaju uopće da živimo i da budemo samostalni. Sad bih otvorio još 1000 tema, ali nažalost nemamo više vremena. Doktore Batelja, zvaću vas obavezno još u goste. Nastavit ćemo ovu temu i otvoriti mnoge, mnoge druge teme. Hvala vam lijepa na gostovanju. Ne, gospodine Bujica, nećemo tako završiti, jer ova knjiga nije bazirana samo na drugom poglavlju, nego ima tri poglavlja iz kojih je vidljivo Stepinčeva vjera,
iz koje je vidljiva njegova oslonjenost na ono što je Krist naučavao i što je crkva provodila i kako je glas o svetosti i mučenika bio rasprostranjen širom svijeta. Zapravo riječ je o Stepincu, mučeniku za kršćanske ideale, a ne možda za ove prozaične stvari koje samo izdižu, kako je imao otvoreno proročko oko za sve što se oko njega događa, a sve to nadvladavao s pouzdanjem u Božju stvarnost. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Za kraj, evo, zaista vidjet ćemo i možemo reći veliku gužvu u Maksimiru, mala digresija za kraj. Sutra, siguran sam, Hrvatska pobjeđuje Grčku. Pogledajte kako Zagreb, kako ljudi čekaju u redovima za ulaznice, tako se voli svoja reprezentacija, tako se čeka utakmica. Vjerujem da će se i dostojanstveno navijati i da ćemo se plasirati dalje. Ove scene nisu pokazale baš neke druge televizije, jer očito nekome nije u interesu, dragi gledatelji, da se navija za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, ali zato mi navijamo. Sigurno će kockasti sutra pobijediti Grke, ja sam uvjeren u to. Na kraju moram posebno pozdraviti našeg dragog gledatelja u dalekom Vancouveru, gospodina Josipa Jurilja, koji je i srce i dušu dao za izgradnju Hrvatskog centra, a inače je stari član Ujedinjenih kanadskih Hrvata. Isto tako, ova večerašnja emisija je ujedno i odgovor na sve napade koje sam doživio nakon mog gostovanja u Manjcu na obljetnici, 50. obljetnice Hrvatske katoličke misije. Hvala napadačima ljevo-jugoslavenske orijentacije, jer sam sad dobio još dva nova poziva u Njemačku. Hrvatice i Hrvati, doviđenja.